Helmut Lungenschmidt je čovjek iz Austrije koji dobio 15 godina predoziran plinom, otišao u ono strano. Vratio se s nevjerojatnim otkrićima i spoznama. Ljudima govori, ispovjedajte se, molite, primajte pričas dok nije prekasno. Helmut je dobio objavu da je 10 zapovjedi vječni, da se ne mogu mijenjati. Knjiga života sadrži sve ljude koji mogu imati koristi od vječnog spasenja. To su one duše koje slobodno prihvaćaju božansko milosrđe i ispunjenje Božje volje. Pakao postoji i traje vječno. Ko ode u pakao, tamo ostaje zauvijek. Tu nema povratka. Helmut je to razumio i vidio. A zli ne želi da ovo znate. U Isusovim očima brak je vrlo dragocjeno dobro. Tko god pogleda ženu sa željom, već čini grijeh, čak i ako to nije djelo. I brak je sporazum između samo dvoje ljudi, muškarca i žene. Sklopili su savez njih dvoje međusobno i sa Bogom. I ako taj savez prekrže, to je veliki grijeh, jer tad se ljubav izdaje. Ljubav se stvara vodoravno između čovjeka i čovjeka, ali i okomito između Boga i čovjeka. Bez ljubavi koju Bog izljeva na čovjeka, čovjek ne bi mogao ljubiti. Ljudi nisu uvijek u stanju popraviti bračnu vezu ili narušenu. Zato im je potrebna Božja pomoć, oprost, pomirenje međusobno, posebno s Bogom. Druga ljubav sve može iscijeliti. Bog može oprostiti, ali potrebno je pokajanje. Neoprostive grijehe također treba ispovijediti. Jer ako se ponavljaju i dugo nose, dopuštaju zlu da se približi. Kon ispovjedi duše u stanju milosti. Kad se počini težak grijeh, čovjek gubi milost. Svatko ko je počinio ozbiljan grijeh i nastavlja ga bez ispovjedi, taj će se grijeh pokazati u trenutku njegove smrti, u vrijeme presude. Te će se isključiti iz nebeske zajednice svom slobodnom voljom. Kad čovjek opterećen grijehom vidi prvljaštinu vlastite duše u Božjim očima, a ne drži se milosrđa i ne traži odmah oproštenje, tada sam sebe osuđuje. Bog je čista ljubav, ali savršena istina. On ne sudi, nego prihvaća tu slobodnu odluku čovjeka. Nemojte me krivo shvatiti. Ako netko kaže živim bez Boga u grijehu, ali na kraju ću se obratiti Bogu, taj razmišlja vrlo opasno. Helmut je vidio nekoliko osobnih prosudbi u kojima su mrtvi birali pakao na temelju načina na koji su živjeli na zemlji. Duše koje žive s takvim razmišljanjima, one nisu sposobne za pokajanje kad stanu pred Isusom. Jer taj teški grijeh se duboko ureže u njih da ga se na kraju ne mogu sloboditi. Tako odabiru pakao. Iako su na početku željeli raj, ponekad na brzu odluku odlasku paka utječe pogrešno mišljenje da pakao ne traje vječno. Stoga je teški grijeh isticati ovaj stav. Dobili smo slobodnu volju od stvoritelja. To je veliki dar. Isus ne dira našu slobodnu volju. Tko nije dužan ići u nebo. Bog prihvaća odlučnost duše. Zlo je sretno kad se te istine ne otkriju i tad mu je lakše napadati i varati. Helmut je čuo Satonu kako viče. Ako ljudi ne vjeruju da ja postojim, onda zlo ne dolazi od mene. Ne postoji onda ni grijeh. Suprotno od raja je pakao. Čovjek ima slobodu izbora. Helmutu je pokazano da je njegova dužnost proglasiti da pakao postoji i da nije prazan, nego pun milijuna i milijuna duša. Oni su potpuno beznačni, bez bijega. Potpuno odsutnosti od ljubavi, od nade, Božje ljubavi. To je užasno. Vidio je gospu za koju kaže da je predivna.
Kralj se osjećao tako zaštićenim i sigurnim. Gospa je nosila razna lijepa ruha. Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole. Ako želiš, možeš im pomoći. Podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši Živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno, a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem. I vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe. A to je tako malo. Traži tvoje vrijeme. Traži tebe u sakramentu ispovjedi. Traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili. Traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, On će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbit. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbit. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbit. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu. Ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Ta, nemoj sudit da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotno imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama.
Thank you.